i svetim otajstvima, ti si izabrao vodu da označiš blagodat krštenja. Bože, tvoj je duh u počecima svijeta lebio nad vodama, da joj dade moć posvećivanja. Bože, ti si općim potopom označio novo rođenje, kad je jedna te ista voda potopila griješne i spasila pravedne. Bože, ti si Abrahamove sinove oslobodio od faraonova ropstva i kroz Crveno more kroz suhu proveo da predoznačiš kršćanski narod. Bože, svog si sina, kad je kršten u vodama Jordana, pomazao Duhom Svetim, dok je na križu visio, iz boka mu je nabrala krv i voda. Poslije uskrsnuća on je naredio učenicima: idite, učite sve narode, krstite ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Pogledaj, Gospodine, svoju crkvu i udijeli krstnoj vodi snagu rađanja. Daj joj Duha svoga Sina, da čovjeka koji je na početku stvoren na sliku Božju, krštenje opere od grijeha i nanovo rodi iz vode i Duha Svetoga. Molimo te, Gospodine, da po tvom Sinu siđe u ovu vodu sila Duha Svetoga, koji su s Kristom, da budu ukopani u smrt, neka s njime po krstu ustanu i na život, po istom Kristu Gospodinu našemu. Amen. Draga braćo i sestre, sada ćemo ispovijediti svoju vjeru. Sjetimo se svoga krštenja, kojim smo i mi započeli ovaj život s Gospodinom, budući da je uskrsnuće, Gospodinovo, budući da je preporodni studenac, blagoslovljen i posvećen. Ispovijedimo svoju vjeru na način kako to učinimo kod krštenja. Pitaću vas sve zajedno, a vi odgovorite u jednini. Svako za sebe ispovijeda vjeru u Gospodina Isusa. Najprije se odrecimo grijeha i zla. Stoga vas pitam, odričete li se Sotone? Odričem. I svih tijela njegovih? Odričem. I svega sjaja njegova? Odričem. Vjerujete li u Boga Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujem. Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova, jedinog Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji je od mrtvih poskrsnuo i sjedi s desna Otcu? Vjerujem. Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih,